Poštovani gledatelji, vrijeme je za još jednu izbornu emisiju 24 sata. Naš gost u studiju je predsjednik SDP-a Peđa Grbin ispred koalicije Rijeke pravde. Dobrodošli. Hvala vam na pozivu i pozdrav svima onima koji nas gledaju i koji će nas čitati za dan ili dva. Evo, u javnom prostoru pojavila se prognoza mogućih rezultata izbora, vjerujem da ste je vidjeli. Politički komentator Krešimir Macan analizom je došao do scenarija prema kojem HDZ i partneri su na 62 mandata. Rijeke pravde imaju 41 mandat. To je zapravo na razini prošlih izbora, iako tu nema svih partnera s kojima ste tada išli. Možete li time biti zadovoljni? Što kažete na tom? Pa ne znam kako je došao do tih brojki, pa ih ne mogu onda niti komentirati. Međutim, ono što ja znam je da ćemo mi na ovim izborima pobijediti i da nakon 17.4. Hrvatska neće biti ista. Počinjemo ju mijenjati već drugi dan. On se zapravo referirao na sve dosadašnje objavljene ankete u posljednju Crobarometar, pa zato i tu kaže zapravo po tome ćete teško do magičnih 76, jer vam tu po toj računici trebaju Možemo, Most, Domovinski pokret. Već sada znamo da Možemo nije za tu kombinaciju. Kao što sam rekao, 17.4. se Hrvatska mijenja i od 19 sati kada budu izlazne ankete, a od 21 sat kada DIP bude objavljivao rezultate, onda ćemo moći govoriti o stvarnim brojkama. Međutim, sve što smo do sada radili i reakcije koje vidimo od ljudi kada idemo Hrvatskom pokazuju da to neće biti niti blizu ovome što je prognozirano. Što vam govore? Govore da stanje kako je danas u Hrvatskoj ne valja i onda govore o onome što su njihovi problemi. Govore prije svega o tome kako teško žive. Govore o tome kako im je dosta da ih se krade. Govore o svojim malim plaćama i malim mirovinama. Govore o tome kako njihova djeca ne mogu otići iz roditeljskog doma jer su cijene stanova u Hrvatskoj danas sulude. Govore o svemu onome što smo mi u našem programu adresirali i što od 18.4. u Hrvatskoj planiramo mijenjati. Što je nekakav broj mandata koji bi vama bio zadovoljavajuć, a što ćete smatrati podbačajem, to me zanima. Uopće o to neću ulaziti. To prepuštam analitičarima. Ono što je nama bitno je da nakon 18. znači nakon što prođe izborni dan, počinjemo mijenjati Hrvatsku. Za to nam je potrebna velika potpora građana i upravo tome služi i ova kampanja. Da građanima govorimo ono za što se zalažemo i o tome koliko ćemo i kako promijeniti našu prekrasnu zemlju. A što se tiče samog broja mandata, onaj koji je potreban da sastavimo stabilnu vladu. A to danas uopće nemam namjeru prognozirati. I kao što sam rekao, neka se time bave analitičari. Tko su vama poželjni partneri u 76? Nama su prije svega poželjni partneri oni koji s nama dijele osnovne temeljne vrijednosti. A to su borba protiv korupcije, borba za veći standard hrvatskih građana i očuvanje ljudskih prava. Borba za ljudska prava, borba za Hrvatsku u kojoj je svako jednak i u kojoj svako uživa ista prava. Ako ćete morati birati između partnera, tipa Domovinski pokret ili Socijaldemokrati? S njima niste mogli ni u stranci. Pa oni bi prvo za to morali ući u Sabor da uopće o njima možemo razgovarati. Ne vjerujete da će ući u Sabor? To prepuštam opet analitičarima i njima, ali eto, da budem iskren, nije baš najrealnija od svih opcija. Koliko je za SDP zapravo prihvatljiva suradnja sa desnim strankama? Govorilo se o vladi nacionalnog spasa, znamo li tko je govorio, gdje su vrata tim strankama otvorena? Dakle, ono što je činjenica i što smo i do sada surađivali u Saboru, postoje neke stvari koje su, ajmo tako reći, nulta točka gdje smo mogli naći zajednički jezik, to je primjerice borba protiv korupcije. Upravo sa tim desnim strankama smo pokretali niz inicijativa gdje smo htjeli raščistiti neke stvari koje su se u Hrvatskoj događale, a koje su bile katastrofalne. Htjeli smo zajedno raščistiti što se dogodilo u onoj aferi INA, kada je nestala milijarda kuna. Htjeli smo raščistiti na koji način se potkupljuju određeni mediji javnim novcem. Htjeli smo otkriti kako se dilaju i kako cure informacije iz istraga. Svaki put je HDZ te inicijative zaustavljao. Jer niti žele da se sazna kako se krade javni novac, niti žele da se sazna kako cure određene informacije, niti žele da se to spriječi. A ono što pogotovo ne žele da se saznaje, kako se određeni mediji u Hrvatskoj potkupljuju, a istovremeno
Istovremeno, dio tog novca završava u džepovima HDZ-ovaca ili njima bliskih ljudi. To su stvari oko kojih možemo surađivati. Da li to je dovoljno za suradnju, za većinu, stvari, za neku podršku iz Sabora? To su stvari oko kojih moramo surađivati, jer je to nešto, za mene, je to nulta točka svake političke stranke. Borba protiv korupcije. Dakle, ako se ne boriš protiv korupcije, ja onda uopće ne znam što radiš u politici, osim što želiš... Aha, vidjeli smo kako se bore, to je borba... Ne, da, mari me takve borbe. Međutim, ako govorimo o formiranju vlade, onda samo jedna zajednička točka sigurno da nije dovoljna. Mi smo postavili naše uvjete. Naši uvjeti su borba protiv korupcije, nulta. Od toga krećemo, bez toga nema govora, nećemo se niti pogledati. Borba za viši standard hrvatskih građana. Borba znači za veće plaće, borba za veće mirovine. I zadnji korak, ali ne najmanje bitan, prihvaćanje da svi u Hrvatskoj građani moraju imati ista prava. Prihvaćanje nekih temeljnih za nas ljudskih vrijednosti. Od borbe za građanski odgoj, od borbe za to da bez obzira koga voliš, moraš pred državom biti jednakopravan. Izjednačavanje žena i muškaraca u svim pravima, što u Hrvatskoj možemo se mi zavaravati koliko god hoćemo, nije slučaj. Vidite li dakle, kod desnih su... stranaka Domovinskog pokreta i Mosta tu mogućnost da li tako iskorače? Ovo je, naša polazna osnova. Ja to razumijem, to je vaša polazna osnova i vaš program. Ali činjenica je da ćemo zapravo ovdje imati bitku, da ćemo ili niti jedna strana neće moći sastaviti većinu. Hoće. Naša hoće. A što se tiče ovog pitanja, koje mislim, ste mi rekli... Birači trebaju znati, to se otvara to pitanje. Dakle, mi smo potpuno jasni. Kod nas je sve na stolu. I ono što smijemo reći, i ono što nam je zabranjeno kazati. Birači sve znaju. Ali kada me ovdje pitate da li je neka stranka spremna za ovakav iskorak, da li je neka stranka spremna prihvatiti te uvjete, to je nešto što ja ne mogu u tuđe ime odgovarati. Dakle, to je naša jasno. Polazna točka i to je ono ispod čega ne možemo ići. Ako ti to ne prihvaćaš, mi onda ne možemo razgovarati. A kako će razgovori završiti? Pa idemo toliko daleko da je to špekulacija za koju mislim da je sada definitivno prerano. Mislim, je rano, ali naprosto lijevi birači trebaju znati je li SDP spreman surađivati sa tim desnim strankama. Pa SDP je spreman surađivati sa strankama koje, ponovit ću to još jednom, borbu protiv korupcije vide kao apsolutni prioritet, borbu za standard hrvatskih građana za veće plaće i mirovine vide kao apsolutni prioritet i prihvaćaju da su svi građani Hrvatske, svi ljudi koji u Hrvatskoj žive jednaki, da imaju jednaka prava, da moraju na jednak način biti tretirani pred zakonom i da se država za njihova prava mora skrbiti. Od prava žena do prava LGBT zajednice i nadalje. Dakle, to je SDP-ova polazna točka, to je utkano u DNA naše stranke i naše koalicije, sve stranke s kojima smo u koaliciji to apsolutno prihvaćaju i to vjeruju. Tko s nama želi nakon izbora razgovarati, na ovo mora pristati i oko toga mi je teško zamisliti da bih mogao pregovarati, jer ako bih odustao od bilo jedne od ove tri stvari koje sam vam naveo, onda ja više ne bih bio ja. I Most ako kaže da ako se želi s njima pregovarati, trebate pristati na njihovog premijerskog kandidata, tako da... Jesu vjerili to kod javnog bilježnika? Pa, ne znam, moguće da... Dok ne ovjere kod javnog bilježnika, ja to ne shvaćam ozbiljno. Dobro. Ono što me zanima, na kojoj poziciji se zapravo vidite kada se formira većina, ako se formira od lijeve koalicije? Da li je to možda nekakva mjesto u vladi, ministar pravosuđa ili možda šef Sabora? Jučer sam pročitao da se vidim kao predsjednik Republike, pa moram reći da sam se poprilično iznenadio. Rekao, ajde, dobro, visoko puca. Ali gledajte, ego i položaj pojedinca nije bitan. Bio to predsjednik stranke, bio to član stranke. Ono što je vrlo vjerojatno, gotovo izvjesno, pa možemo reći i 100% sigurno, nakon izbora u sljedeće koalicijski pregovori. U tim koalicijskim pregovorima razgovarat ćemo o tome što stranke koje će u njima sudjelovati žele. Što postavljaju kao svoje uvjete. Prije svega, tu govorimo o stranci Možemo. Onda govorim i o predstavnicima nacionalnih manjina i uvjeren sam da dalje neće biti potrebno. Ali u tim razgovorima onda gledamo tko aspirira na jednu, drugu ili treću stvar. Ako je moja pozicija
bilo kome zapreka, onda te zapreke biti neće. Tako da, o to gdje se vidim? Vidim se u ovom trenutku, i to mi je najvažnije, vidim se kao jedan dio priče koja će Hrvatsku promijeniti. I najvažnije mi je da se ta promjena dogodi 17.4., a nakon 17.4. vidim se kao nekoga ko sudjeluje i ko ostvaruje tu promjenu da se u ovoj zemlji napokon počne bolje živjeti. Borba protiv korupcije, da, je, to je izuzetno važna stvar, ali nije dovoljna. Jer građani ove zemlje zaslužuju živjeti bolje. Danas sam slušao priču jednog umirovljenika u Zagrebu. Jučer sam slušao priču jedne umirovljenice u Rijeci. Prije nekoliko dana u Slavonskom Brodu. Tam je možda i najgora. Gospođa nakon 30 godina radnog staža ima mirovinu manju od 300 eura i sa 72 godine mora raditi da bi popunila svoj kućni budžet. Ta odluka da radi sa 72 godine nije uvjetovana time što ona to želi, jasno. Nego zato što ona to mora. E, to moramo mijenjati, to moramo popraviti i tek kada to ispravimo, kada ljudi budu radili nakon što odu u mirovinu samo zato što to žele, a ne zato što moraju, onda ću smatrati da je moja misija ispunjena. Pa bio ja predsjednik Sabora, bio ja običan zastupnik ili bio ja nitko u političkom životu Hrvatske. Moj cilj će u tom trenutku biti ispunjen i bit ću sretan čovjek. Što u slučaju da zapravo premijer ljevice, tko god to bio, zapravo provede pojedine politike koje su suprotne onome što je SDP zagovarao u kampanji? Dakle, mi kada smo radili program, radili smo program da bude ostvariv. Jedan primjer su vrtići. Prije nego što smo ga razradili, postavili smo si pitanje koliko to košta. Onda smo nazvali Borisa Lalovca da to pogleda. Boris je to pogledao i rekao ovo može. E onda kad je Boris rekao ovo može, onda smo to predstavili javnosti. Išli smo drugačije nego što se do sada u Hrvatskoj radilo. Ne obećujemo stvari za koje unaprijed znamo da se ne mogu ostvariti. Kada obećajemo besplatne vrtiće za svako dijete koje u ovom trenutku pohađa vrtić u Hrvatskoj, onda znamo da je to u trenutku kada smo izašli s programom prije godinu dana koštalo... Dobro, mislim da ćete se tu složiti oko tih nekakvih ključnih stvari koje se tiču života građana, tu se više manje složite. Dobro, ali ja vam samo hoću reći da stvari koje obećajemo su realne i iza njih stoje analize. Dakle, nema obećanja za koje smo sigurni da ga ne možemo ispuniti. Smanjenje broja općina, broja općina, dakle, ja sam sad tu u vrlo nezgodnoj situaciji, jer neke stvari ne smijem komentirati, pa ću sada ići po rubu jer je to danas objavljeno u novinama. Danas je u novinama objavljeno da je jedna osoba suprotnog stajališta od SDP-a, jer SDP za ukidanje županija, a ta osoba nije. Realnost. SDP nije za ukidanje županija, nego je za njihovo smanjenje. A ta osoba, za koju recimo HDZ smije reći tko je, Možemo smije reći da će ga podržati za premijera, a ja ne smijem, izjavi da smatra da je županije potrebno spojiti i da je određene županije potrebno okrupniti. Znači, i sada, dakle, imamo nas koji smo to rekli na sljedeći način, treba smanjiti broj, imamo njega koji je rekao da ih je potrebno okrupniti. Znači, razlika je isključivo u narativu. A složit ćemo se i vi i ja da mnoge stvari je moguće reći na ovaj ili onaj način, ali je puno važnije koja je suština toga o čemu se govori. Jasno. Andrej Plenković na pitanje o sučeljavanju s vama kaže da ste abdicirali i da je sve što se zbivalo od toga da ste kandidat za premijera, pa da ipak niste, zapravo smijurije. Što kažete na te njegove riječi? Mislim, kako to komentirate? Prpa. Prpa? Prpa. Očito prpa. Mislite li da... Jeste vi spremni na sučeljavanje s tim? Sada. Ja sam u sučeljavanjima svaki dan. I sad, je li ovo što nas dvoje trenutno radimo sučeljavanje? Je. Vi mi postavljate vrlo konkretna pitanja. Dobro, nisam ovoga u utakmici. Pa vi ste pristojni. Vi ste pristojni. Ali vi mi postavljate pitanja na koja vi i oni koji nas gledaju očekuju odgovor. Znate koja je jedina razlika između ovoga i sučeljavanja? Što su u sučeljavanjima pravila stroža. Pa se tamo njih moramo malo više držati. Tako da je uostalom, ako si ozbiljan i ako si hrabar, sučeljavanje je lakše nego izaći pred vas, pred Acu Stankovića ili u bilo koga
ko vam je spreman postavljati pitanja. Pa ja sam jutros bio na trgu Bana Jelačića, odgovarao na pitanja vaših kolega. I to je sučeljavanje. Ja idem od grada do grada u Hrvatskoj, razgovaram sa ljudima. Pa to je tek najteže isto, sučeljavanje. Kad gledate ljude u oči, kad gledate ljude u oči i morate im govoriti istinu, jer znate da ako fejkate, ako ih muljate, će oni to odmah prepoznati. Dakle, Plenkoviću, na sučeljavanje ne ideš zbog mene, zbog sebe, ideš zbog birača koji te imaju pravo vidjeti i čuti van strogo kontroliranih uvjeta gdje su ti HTV-ovci prethodno pripremili i servirali pitanja. Jesam ja vas prethodno pitao koja ćete mi pitanja postaviti? Ne, niti ne. A bili bi vi rekli? Ne bi. Pa naravno. Ono što me sljedeće zanima je, zapravo Plenković je rekao da za premijersko mjesto može pretendirati samo netko tko izađe na izbore. Kako to gledate? Mislim, znamo da u povijesti smo imali premijera koji nije sudjelovao na izborima. Pa to je bio premijer vlade, njegove stranke, kojeg je Karamarko išao rušiti, a onda je Plenković bio protiv tog rušenja. Dakle, to smo imali. I naša ideja inicijalna je bila da naš kandidat za premijera, o kojem smo tada smjeli govoriti, bude na prvom mjestu u prvoj izbornoj jedinici. Nakon toga je Ustavni sud rekao da on to ne smije biti. I onda je rekao još nešto što je fantastično. Opet se vraćam na prije 5 minuta, mislim da smo to spomenuli. HDZ smije govoriti o Zoranu Milanoviću kao premijerskom kandidatu. Možemo, smije reći da će ga nakon izbora podržati kao premijera, a ja ne smijem o tome govoriti. Dakle, naša želja je bila da on bude. Ustavni sud je rekao ne može. A onda je Šeparović nakon toga izgovorio sljedeće. Od 18.4. on može biti kandidat za premijera i može dobiti mandat. Ako predsjednik Ustavnog suda kaže da Zoran Milanović nakon 18.4. može dobiti mandat za sastavljanje vlade i sastaviti vladu, ono Plenkoviću, ajde ne lupetaj. Ajde, barem jedan dan budi konzistentan, inače već danas je shvatio kako je glupost izjavio, pa je malo odustao od toga. Ono što vidimo, ja, to je da Zoran Milanović dalje pleše po rubu, pa tako govori, neću biti predsjednik, već premijer, ima slogan za sve hrvatske ljude. Plenković mu poručuje nek se s njim bavi DIP i Ustavni sud. Zapravo, je li kršili Zoran Milanović Ustav i proces sam izborni, narušavali izborni proces. I ono što me još zanima, strahujete li zapravo da bi Ustavni sud mogao stvarno poništiti izbore? Ili barem neke? Mi smo demokratska zemlja. Da bi opstali kao demokratska zemlja, na ovim izborima moramo maknuti HDZ, jer je on taj koji Hrvatsku gura u totalitarizam. Nisam primijetio da je Ustavni sud intervenirao na brojne stvari koje su se događale, da pače kršenja, primjerice, prava opozicije u Hrvatskom saboru je Ustavni sud kontinuirano prikrivao i pokrivao. I sada imamo situaciju da većina u Ustavnom sudu ne jednoglasno utvrdi nešto. Mi u SDP-u se toga držimo. Ako Ustavni sud misli da je u ovom trenutku bilo što narušilo proces izbora, nek kaže sada, ili nek šuti. Jer je izborni proces debelo u tijeku. Imamo odluku o raspisivanju izbora, provedeni su kandidacijski postupci, liste su prihvaćene od strane DIP-a i objavljene. Ona jedna koja se žalila, Ustavni sud je njihovu žalbu odbio. Mi smo već nekoliko dana u kampanji i sada da bi se izbori trebali poništavati. Ako smatraju da treba, nek to odluče danas, a ne da čekaju da HDZ izgubi izbore kako bi onda štitili svoju ekipu. Ali ako to i naprave, na izborima koji će se dogoditi nakon toga, potući ćemo HDZ još jače. Znači, ne bojite se čak ni da ponište izbore. Ako ponište izbore, onda će i svakome u Hrvatskoj koji ima imalo dvojbe protiv čega se borimo, ta dvojba biti maknuta. I nakon toga će HDZ doživjeti najveći poraz u svojoj povijesti. Što možda i nije loše. Možemo, zagovara zapravo da DIP i Ustavni sud se očituju na dan izborne šutnje, da li je cijeli proces prošao uredno ili ne. Podržavate li to ili... Ne. Zašto? Danas. Danas se očitujte. Nema se šta čekati dan izborne šutnje. Danas se očitujte ili šutite. Znači,
šutite do kraja. Ili kažite poništavamo ili šutite. Ali onda to kažite odmah. I to smo napravili onog dana kad su se pojavile dvojbe oko toga može li Zoran Milanović biti kandidat tražili na listama ili ne. Tražili. Mi smo tražili da se Ustavni sud očituje, mi smo tražili da to naprave odmah i nakon što su to napravili, mi smo koliko god smatrali tu odluku krivom i lošom, mi smo ju ispoštovali. A zašto? Zato što je jedna od stvari za ove izbore koja je ključna, a uključuje upravo onu borbu protiv korupcije o kojoj smo govorili, spašavanje hrvatskih institucija. Hrvatske institucije su od strane HDZ-a sustavno gažene i uništavane zadnjih 8 godina. Mi ih moramo vratiti narodu, ali i Ustavu. A onda počinješ od sebe. I moraš svojim primjerom pokazati kako ćeš se ponašati kada dođeš na vlast i kada dobiješ povjerenje građana. Rekli ste vratit ćete institucije. Ono što me zanima je pitanje Ustavnog suda. Dosta se zapravo u posljednje vrijeme poteže pitanje opstojnosti suda kakav je danas. Neminovno je da mi suce biramo dvotrećinskom većinom i to dogovorom političkih stranaka u Saboru, tako da će neminovno, bez obzira bili ili ne bili u poziciji vlasti, s HDZ-om o tome morati razgovarati. Da li i dalje je za SDP prihvatljivo da se ustavni suci za 10 ističe mandat, početkom lipnja, prihvatljivo da to opet budu nekakvi stranački kadrovi koji su u dobrom dijelu zapravo sada zastupljeni i od HDZ-a i od SDP-a. Nije pitanje jesu li to stranački kadrovi ili nisu, jer ako pogledate Njemački savezni ustavni sud i tamo je jako puno stranačkih kadrova. Pitanje je da li oni kad su došli u Ustavni sud ostaju samostalni ili ne. Da li stranka na njih vrši utjecaj ili ne. Ja, one koji su dojučer bili moji stranački kolege, ne zovem. Ja s njima o tome što rade na Ustavnom sudu ne razgovaram, jer to ne smijem. I smatram da bi to bilo krivo. A imam debeli osjećaj da druga politička stranka to ne radi na taj način. Mi smo 2010. zagovarali promjenu. Promjenu načina izbora ustavnih sudaca, iako smo znali da ćemo na sljedećim izborima pobijediti i svjesno smo se odrekli toga da sami možemo nakon toga kadrovirati po Ustavnom sudu, jer smo smatrali da stvari ne funkcioniraju i da ih treba promijeniti. Ta promjena koju smo 2010. napravili očito nije dovoljna. I mislim da nas nakon ovih izbora itekako čeka debata o položaju Ustavnog suda, njegovoj ulozi, treba li ga s čim i kako zamijeniti. Kako ali to je jedna... Pa, koja bi prvo, po vama bila opcija? Nekako inicijalna prvo, da ja mora postaviti? Prvo, ja sam, naravno vi to pitanje morate postaviti, ali ja vam moram reći da u ovom trenutku jesam malo ostrašćen i ne mogu bježati od toga jer sam jako ljut na katastrofalnu odluku koju su donijeli. Međutim, mislim da je to pitanje koje moramo napraviti vrlo hladne glave da napravimo ono što je za Hrvatsku najbolje. I trebamo pogledati primjere drugih zemalja. Od primjerice Francuske koja ima ustavno vijeće preko nekih nordijskih zemalja koje imaju drugačije to uređeno, prebacivanje određenih ovlasti Vrhovnom sudu. Činjenica da se i ulaskom u Europsku uniju neke stvari dramatično mijenjaju, jer i sud Europske unije ima ulogu u vođenju sudskih postupaka, kojim se svaki sud u Hrvatskoj može obratiti sa prethodnim pitanjem, do činjenice da kao članica Vijeća Europe imamo i Europski sud za ljudska prava koji radi onaj krajnji nadzor. Dakle, ona osnovna funkcija Ustavnog suda gdje on ispituje ustavnost pojedinih zakona, odnosno ustavnost i zakonitost nižih akata, bi trebala ostati na nekakvom tijelu koje primjerice kao u Francuskoj ustavno vijeće, što se tiče drugih ovlasti, itekako treba razgovarati o tome trebaju li oni ostati na nekome koji je biran na način kao što su to sadašnji suci Ustavnog suda ili je vrijeme da to promijenimo. Ali to je rasprava koju moramo provesti hladne glave. I koju će trebati zapravo dvotrećinska većina, nekakav konsenzus. Dvotrećinska većina svakako, jer bez toga izmjena Ustava nema. Da. Ono što me zanima, rekli ste da treba vratiti institucije narodu i Ustavu i da ne budu zarobljene. Kako ćete to napraviti? Evo vam jedan primjer od prije više od desetljeća kulturna vijeća, gdje je bila ideja da se u kulturi odluke donose od strane
umjetnika, onih koji o tome nešto znaju, a ne da ja kao političar određujem koja će predstava biti na repertoaru kazališta. Onda imamo recimo inicijativu novinarskog društva da se na drugi način uredi financiranje medija. Neki gradovi, recimo znam da je to Makarska kao grad gdje je SDP na vlasti prihvatila inicijativu novinarskog društva, kako će se mediji financirati, da to bude transparentno. Dakle, ne moramo mi kao političari sve izmišljati. Trebamo slušati ono što nam ljudi koji imaju dobre ideje kažu i onda ih primjenjivati u praksi. Ovo što je novinarsko društvo za sada uspjelo sa određenim jedinicama lokalne samouprave je stvar koju bi primjerice trebalo dignuti na razinu države, pa se onda afera Mreža ne bi mogla dogoditi. To je primjer kako se institucije vraćaju građanima, a onda i donošenje odluka o onome što je u sferi politike, da primjerice na čelo Vrhovnog suda kandidiraš osobu poput Dobronića, a ne na čelo Državnog odvjetništva osobu poput Turudića. I to je ta razlika. Dobronić i Turudić, kad ih pogledate, kad vidite kako rade svoj posao, kako obnašaju svoju dužnost, su najbolji primjer razlike između stranačke politike koju provodi HDZ i donošenja odluke na dobrobit svih građana i pokušaja vraćanja povjerenja u pravosudni sustav. To ste zapravo već rekli da ćete prvi potez je to smjena. To je prvi potez smjena, to je nužnost. U redu, natječaj, pretpostavljam, tražite stručnjaka, imate li ideju ko bi mogao to biti? Govorite o glavnom državnom odvjetniku. Uopće ne želim sada spomenuti neko ime da ne bi ispalo da potičem ili da promećem. Ali moja je tu sreća da sam proveo određeno vrijeme u Državno odvjetničkom vijeću, da imam znanje o tome kako ta organizacija funkcionira i da znam koliko je tamo ljudi koji odgovorno rade svoj posao, koji ozbiljno rade svoj posao, koji su predani borbi protiv kriminala, koji ga rade u teškim uvjetima, koji su izloženi pritiscima sa raznih strana i politike, a i onih koji ne žele da ih se proganja i koje je sramota zbog svega ovoga što se dogodilo i razmišljaju o odlasku iz tog sustava. E zbog njih, koji su spremni dan i noć boriti se protiv kriminala i korupcije u Hrvatskoj, na čelo te institucije treba doći neko ko je pošten, neko ko je stručan, neko ko je predan i neko ko sportskim rječnikom je spreman ići glavom tamo gdje neki nisu kopačkom. Ajmo sada zapravo po izbornom programu malo da ga ne zapostavimo. Umirovljenici su najbrojna kategorija, vidimo svi se odjedanput obraćaju umirovljenicima. HDZ im je prvo obećao mirovine 25% veće, pa su sad nešto malo podigli to obećanje, rekli 750 eura, tu se zapravo jednako kao i SDP. A to su iskopirali. Doslovno su uzeli SDP-ov program jer nisu u stanju smisliti svoj i iskopirali ga. Doslovno. I to nisu napravili samo tu, još su nam par stvari maznuli, što opet s druge strane, s obzirom da se radi o HDZ-u, ne bi trebalo niti čuditi. Ali ovaj dio koji se odnosi na umirovljenike, da, mi imamo sistemski problem i to ćete vidjeti najbolje iz sljedećeg podatka. Od 2016. kada Plenković preuzima do ove godine, proračun, rashodovna strana je narasla za duplo, 100%. Istovremeno, mirovine rastu gotovo 2,5 puta sporije. Mirovine dolaze iz proračuna. Dakle, naš plan je umirovljenicima vratiti ono što im je Plenković u zadnjih 8 godina oduzeo. Ono na što imaju pravo i što su trebali dobijati da su mirovine rasle onom brzinom kao što je rastao i proračun. Mislim da će se složiti da zapravo tih 750 eura, ako gledamo u mandatu, ako se ne varam ste rekli, povećati nije neka sreća. Ako gledamo današnje cijene koje To je bilo 750 eura. Kada smo izišli sa 750 eura, to je iznos u vrijednosti u tom trenutku. Ali naravno da će se on ažurirati prema inflaciji i zato nam Ne mogu ti ljudi čekati 4 godine. Ne mogu čekati. Ne mogu čekati, ali isto tako, realnost da ti ne možeš u samo godinu dana vratiti ono što je uskraćeno u 8 godina. Hoćete mijenjati formulu? Da, to je stvar. Mijenjanje formule je prva stvar. Nakon toga ide trajni dodatak. Mijenjanje formule se može napraviti odmah jer za to u ovom trenutku ima prostora u proračunu za
uvođenje trajnog dodatka potreban je rebalans proračuna za 2024. godinu. Dobro, ne bježete ni od uvođenja poreza na nekretnine. Zanima me u kojem roku i kojem modelu. Što se tiče poreza na nekretnine, o roku u ovom trenutku ne mogu detaljno govoriti. Zašto? Zato što kao i u slučaju brojnih drugih stvari mi imamo potpuno nesređenu državu. Prije nekoliko dana vaše kolege su me pitali što je sa planom migracijske i integracijske politike. Moj odgovor je, i zašto ga već niste napravili, moj odgovor je u ovom trenutku podaci Zavoda za statistiku, podaci Zavoda za mirovinsko osiguranje, Zavoda za zapošljavanje se razlikuju. Dakle, ti prvo moraš srediti podatke da bi mogao onda govoriti o dobro, kojem broju ljudi se... Porezna uprava ima sve, više manje. Što se tiče poreza na nekretnine, ne bih baš rekao da porezna uprava ima sve, pogotovo za onaj model za koji se mi zalažemo. Naš cilj je porez na nekretnine kao sredstvo aktivacije praznih nekretnina. I tu dolazimo do sljedećeg podatka. Po popisu stanovništva, oko 600.000 nekretnina je prazno. Po podacima koji dolaze o potrošnji struje i vode, praznih je tek pola od tog broja. Što znači da se pola navodno praznih nekretnina koristi na crno. Dakle, porez na nekretnine je isključivo i jedino sredstvo aktivacije nekretnina i vraćanje nekretnina iz sive u, recimo to tako, bijelu zonu. Dobro. Što ćemo ovoga sa ovim porezom na promet nekretnina, na kupnju prve nekretnine? Što se tiče poreza na promet nekretnina, on je smanjen. On je nekad bio 5%, smanjen je na 3%. I onda je HDZ ukinuo olakšicu na kupnju prve nekretnine uz egidu da su uveli one APN-ove kredite. Što su APN-ovi krediti napravili? Ako si ga dobio, porast cijene upravo zbog APN-ovih kredita ti je pojeo subvenciju, a ako nisi imao sreću da ga dobiješ, onda ti je cijena nekretnine narasla. A više nemaš olakšicu za kupnju prve nekretnine. To je definitivno nešto što treba vratiti, iako naravno više za 3%... Ne. Vratiti za prvu nekretninu. Govorimo o prvoj nekretnini. Jer se pokazalo da ovi APN-ovi krediti nemaju smisla. Druga stvar kada govorimo o nekretninama je po uzoru na druge zemlje. Prije svega, to smo vidjeli u Austriji. Otišli smo u Beč, kolege su nas tamo ugostili i pokazali nam kako Beč gradi stanove. Grad, država se mora uključiti u stanogradnju. Bez toga prepuštamo stvari stihiji, pogotovo kad imamo državu koja nema porez na nekretnine, gdje su cijene nekretnina u usporedbi sa nekim zemljama kao što su Njemačka, Francuska i dijelovi Italije još uvijek niže. I onda ti netko ko u Frankfurtu zarađuje 3 ili 4 puta više nego osoba u Puli, Rijeci, Splitu, Zadru i tako dalje, dođe u tvoj grad i kupuje nekretninu u kojoj bi ti htio živjeti, kako bi se on u njoj odmarao, a često ju iznajmljivao na crno. A pritom nemao nikakav trošak. I onda naši ljudi ne mogu živjeti u svom stanu, a neko iz druge zemlje, uživa u pogledu na more. I zato sam posebno ponosan što smo uspjeli objasniti to našim kolegicama i kolegama iz Partije Europskih socijalista i u naš program zajednički za čitavu Europsku uniju Partije Europskih socijalista je ušlo to da se potiče izgradnja stanova i da se za to koristi i novac iz Europske unije. E, to smo se izborili i to će biti jedan od naših prioriteta u budućem sazivu Europskog parlamenta, tako da se više za izgradnju stanova u Hrvatskoj, koji bi bili dostupni ljudima koji tu žive, koji tu rade, koji tu zasnivaju obitelj, za to ćemo moći koristiti i novce općina i gradova, i novac županija, i novac države, ali i novac Europske unije. Kako bi naši ljudi mogli živjeti u nekretninama za koje neće bankrotirati i za koje se neće vezati u dužničko ropstvo do 65. ili 70. godine. To je zapravo jedan dio ovih demografskih mjera, pa, za ostanak. To je prije svega pristojna mjera. Mi smo na čelu Europske unije
po tome kada ljudi odlaze iz svojeg roditeljskog doma. 33 godine je prosjek u Hrvatskoj kada ljudi odlaze iz roditeljskog doma. Pa moramo po tom pitanju nešto napraviti. Što ćete napraviti po pitanju demografije? To u konačnici je i mjera za ostanak ljudi i to je mjera za demografsku politiku. Što se tiče demografije, potpuno je pogrešno smatrati da je to samo jedna mjera. To je set demografija mjera, o tome demografi govore već desetljećima, ali... To je pitanje posla. Ajmo krenuti od posla. To je pitanje radnog vremena. To je pitanje da se ljude ne sili na prekovremeni rad. To je pitanje da ako i rade prekovremeno, onda taj rad bude i plaćen. Mi smo kod izmjena Zakona o radu prije 2 godine tražili da se u zakonu uvedu dodaci, da u zakonu već direktno piše koliko se mora više platiti prekovremeni rad. I tražili smo da to i u privatnom sektoru bude isto kao i u javnom sektoru. Dakle, ako ti u javnom sektoru imaš dodatak za prekovremeni rad od 50%, htjeli smo da to piše i u zakonu da ima i onaj koji radi u privatnom sektoru. I onda se poslodavci možda neće tek tako odlučivati da nekog tjeraju da radi 10 ili 12 sati na dan, a ako će raditi 10 ili 12 sati, onda će biti plaćen. HDZ je od svih naših prijedloga za uvođenje dodataka u zakon prihvatio isključivo i jedino onaj za rad nedjeljom. Međutim, inspektorat to neadekvatno kontrolira. I dalje imamo one koji rade nedjeljom, ne samo u trgovini, jer nedjeljom se radi i u ugostiteljskom sektoru, koji ne dobijaju uvećanje kojim je propisano zakonom. Jedna od demografskih mjera je pitanje rada, dakle pitanje plaća, pitanje radnog vremena, usklađivanje privatnog vremena i vremena provedenog na poslu. Sljedeća, ovo što sam spomenuo, stan, ali i vrtići. Mi u ovom trenutku imamo sredstva Europske unije koja se koriste za izgradnju vrtića. Ali našim jedinicama lokalne samouprave nije osiguran novac da nakon što se taj vrtić izgradi, mogu financirati njegovo poslovanje. I tu se vraćamo na ono što sam vam rekao, što smo izračunali sa kolegom Lalovcem. Godišnje je potrebno iz državnog proračuna između 320 i 330 milijuna eura u ovom trenutku s obzirom na današnje cijene, a inače je to u prosjeku 1%, kako bi za svako dijete koje u Hrvatskoj ide u vrtić, taj vrtić bio besplatan. Samo 1% proračuna. Dobro, to je isto demografska mjera. Je, to su demografske mjere. A znate što je najgore? Uopće nije zapravo skupo. Da, nije skupo, ali nekako mi ne izgleda mi da bi to moglo biti samo za jedan mandat, da se sve to... Ovo se može provesti, ovo se oko vrtića može provesti odmah. HDZ-ova vlada je djelomično iskopirala tu mjeru, samo šta su napravili? Razdijelili su tu subvenciju koju dobijaju jedinice lokalne samouprave prema stupnju razvijenosti. I onda su u punoj mjeri sufinancirali samo najnerazvijenije općine u Hrvatskoj. Što je problem? Problem je što u najnerazvijenijim općinama živi najmanje ljudi. A zar u Zagrebu, Rijeci, Splitu, Osijeku, Puli, Zadru nema ljudi kojima je potrebna financijska pomoć? To što je jedna jedinica lokalne samouprave je bogata, ne znači da su svi stanovnici koji u njoj žive bogati i da ne zaslužuju tu potporu. I u stvari su ljudi diskriminirani. Ako ti, recimo, u nekoj jedinici lokalne samouprave imaš velik pogon, koji možda u konačnici uopće ne rezultira boljim životom ljudi u tom kraju, ti si u višem stupnju razvijenosti i ti ne dobivaš potporu. Puno toga treba mijenjati u našoj državi. Bismo već pri kraju ove emisije. Ono što me za kraj zanima, TikTok, hoćete li voditi kampanju na tome? Pa ja nisam baš nešto posebno spektakularno uspješan TikToker. Imam ga, ali nisam se u tom okružju najbolje snašao. Meni je ipak bliži Face i tu i tamo Twitter. Pratite li možda Plenkovića, HDZ-ovce, što radi na TikToku? Kako ono išlo? Da. Vidjeli smo svi, naravno. Da. Ono što me zanima, sve su prilike da možda nećemo vidjeti sučeljavanje vas i Plenkovića. Dobro, ali jeste li spremni zazvati ga Plenkovića barem na hakalu, oba dvojica volite košarku? Pa ja bih više volio da to bude tim 3-3, jer recimo Borisa Lalovca ne bih volio izostaviti iz te ekipe, a s obzirom da znam koliko voli košarku, to bi onda bio jedan dobar i zanimljiv hakal sa vrlo izvjesnim rezultatom. Kojim? Ko ima najjačeg centra. Dobro. Hvala vam najljepše što ste bili. Hvala vama na pozivu. Dragi gledatelji, ovo je bilo sve za nas za danas.